Prošlosezonskim plasmanom u prvu Hrvatsku nogometnu ligu Hrvatski dragovoljac najavio je svoju novu eru u elitnom nogometu, a potvrdom licence I administrativno je postao član Lige 10. Svjesni situacije u kojoj se nalaze, uz jake pripreme te nekoliko novih igrača koncentriraju se uglavnom na svoje vlastite snage, ali napravili su jedan presedan iskorak u hrvatskom nogometu, a to je dovođenje trojice igrača iz engleske Premier Lige. Kad se nema novaca, kupnja sigurno ne dolazi u obzir. Kako je onda došlo do suradnje između kluba u kojem igra naš Mladen Petrić I kako je hrvatski dragovoljac dogovorio sa Fulhamom da im glavni menadžer otpusti trojicu mladih perspektivnih igrača koji su osjetili jačinu Premier Lige. Pa to je za one koje ne poznaju hrvatski dragovoljac, možda je iznenađenje. Međutim, ja ono što sam rekao, hrvatski dragovoljac ima svoje prijatelje diljem svijeta, pa tako I u engleskom koji su preporučili ove igrače da bi ih valjalo probati. Doći ovdje na probu, vidjet ćemo ako jesu za nas, što ja vjerujem da bi mogli biti, jer s obzirom da dolazu iz jednoga pravog kluba u engleskom Fulhama. Vrijeme će pokazati kakav je posao odrađen, jesu li dečki oni pravi, kako će se prilagoditi I hoće li prihvatiti sve što se od njih traži. Trenutno pod dojmom, uglavnom sviđa im se Zagreb I Hrvatska, koji percipiraju prema trenutnom plasmanu naše reprezentacije, a kad si četvrti na svijetu, onda je strancima teško bilo objasniti je li u Sigetu stadion ili je to samo trening kamp. Sve vam je jasno I ne treba bježati od stvarnosti, jer nogometni rječnik je lagan kad ga znaš, igrao ti u Sigetu ili na Fulhamovom Craven Cottageu. Pa je, glancamo stadion, sjedalice dolaze u srijedu, do kraja tjedna ćemo imati sve potrebne uvjete I vjerujem da ćemo ugostiti Lokomotivu na našem travnjaku u Sigetu. 19-godišnji Soleman Bangura svoj nogometni vijek kroz mlađe uzraste proveo cijelo vrijeme u Fulhamu. Igra poziciju stopera što I ne čudi jer je na visini od 1,88 m iznimno snažan jak u skoku I odlične percepcije igre. Sam kaže ako će igrati na najvišoj razini mogao bi biti čvrst oslonac u obrani dragovoljca, dok njegov vršnjak Kamara ofenzivni je vezni I probat će se nametnuti u veznom redu. Zemlja je lijepa, igra se dobar nogomet, a naša ekipa je igrala solidno. Osman Sise nešto je stariji, 23-godišnji igrač koji je prošao I Tottenham I Fulham, igra na poziciji desnog bočnog, iznimno je brz I prodoran, nešto što bi dragovoljcu moglo koristiti. Počeo sam kao dijete u Nottingham Forestu, a kad su se roditelji preselili u London, igrao sam u Margit u regionalnu ligu, nakon čega sam skautiran u Fulham I nakon toga u Tottenham. Vjerujem da bi mogli biti pojačanje za nas, ali evo vidit ćemo, ovo je prva utakmica, novost za nas I za njih, poslije ćemo biti pametniji.